Tık tık. Ah. Evo me. Evo ga vjenčanin. Ovo je će mene vjenčanice. Hajde na sada da se presučem. Evo ga. Nadam se da sam lijepa. Dobro se idem da je mama vidi. Dobro se da idem. Mama. Hej, došla sam po tebe da idem na vjenčanje. A po mene? Da. Svala sam taksi pa može idem. Idem lijepo. Da, kupa si isto vjenčanicu. Nisam baš istu. A ti si predivna, Mara. I hvala. Nadam se da ćete svidjeti tvoj novi tata i tvoja polusestra. Znam da se ti režiti ne volite, ali šta ću. Nadam se da ćemo se svidjeti. Isi li vježbala pjesmu? Da, onda možemo da idemo. Idemo! Hvala svima što ste došli na vjenčanje. A sada je vrijeme da čujemo pjesmu jednih predivnih djevojaka. A to su Reliti i Mara. Njih dvije će pjevati pjesmu. Jednu koju su pripremili za vjenčanje mene i mog muža Aleksandra. Možete početi. Ok, 3, 4, sad. Bravo, vas dvije, stvarno ste uvježbale. Hvala, mama. I još jedno, molimo jedan pljesak za Maru i Reliti. Bravo, čestitam stvarno. A sada je vrijeme da vidimo ko će nas vjenčati. Po tradicijama ponija treba da bude neka osoba koju mladima doženja mislim da bi najbolje ih vjenčala. Ja se slažem s tom idejom. Pa, Aleksandre, da. Da li bih, ko ti misliš da je najbolje nas vjenča? Ne znam. Ko bih to mogao biti? Izvinite što sam zakasnila. Mila, Minka. Zdravo, prijateljice. Ko je to? To je moja Minka, prijateljica iz srednje. Izvinite mi za kasno. Da, ja to mislim. Minka? Da. Da li bih ti htjela da vjenčaš meni i Aleksandra? Ti to misliš stvarno, Eva? Naravno. Mislim. Da. Tako, da li si misli tako? Da, meni je mama puno pričala o vama. Okej. Cure, možete se vratiti na svoje mjesto. Jel si super? I ti također. Dobro, dakle. Da vas vjenčam.
Izvinite ako ne mogu da stojim baš najbolje. Dobro, dakle da vas vjenčam. Dođem na svoje mjesto. Danas smo se okupili ovdje, da bismo proslavili brak Aleksandra Klinča i Eve Vinč. Da li vi, Aleksandre Klinč, uzimate Evu za svoju ženu? Da. Da li vi, Eva, uzimate Aleksandra za svoga muža? Da. Od danas vas proglašavam mužem i ženom. Možete poljubiti vas. Uhu, bravo! Mislim da je ipak dobra ideja. Da je ti rekli, budemo sestra. Da, totalno se slažem. Maro, lijepo klima i ti si došao, obavijezla te pupu. Da, se sam obavijezla. Mi hvala što si se obavijezla. Niko drugi to ne bi. Da li bih htjela sam da pležiš? Naravno. Bravo. Dakle, mislim da bi bilo sada pošteno da izaberem kumu. Minka, da li bi ti htjela da budiš moja kuma? Naravno. Dobro, vjenčanje je gotovo. Možemo ići kući. Super, je bilo vjenčanje. Ja čekam da pozivamo sestre. Da. Dakle, ovo je bila prva sezona životnog puta. Znam da je bilo kratko, ali druga sezona neće još izaći, možda izađe prije. Nadam se da vam se svidjela ove kratke dogodovštine Mari. I da znate što se desilo god poslije. Poslije je Mara postala. Dakle, Mara je postala predsjednica u svom razredu. I sve je bilo u redu. Ona i Rainbow Climbs poslali dečku. I to je bila ova prva sezona. Ako vam se svidjela sve sezone, ostavite like, subscribe, pozitivan komentar i mi se vidimo u sljedećem videu. Volim vas vaše Twilight!